Dobrodošli u Automobilionu. U današnjoj emisiji pogledajte. Testirali smo Toyota CHR GR Sport, Lexus LBX i Forting S7. Bili smo na predstavljanju novog kineskog brenda koji dolazi u Hrvatsku. Volkswagen je predstavio novi Polo. O Toyoti CHR znamo više manje sve jer taj model je već dugo na tržištu i popularan je među vozačima. No jeste li znali da CHR ima i svoju sportsku izvedbu? A kako vozi, provjerili smo na testu. Prošla godina bila je i više nego uspješna za Toyotin sportski tim Gazoo Racing, pa su se između ostalog okitili i titulom pobjednika na zahtjevnom Dakar reliju. To iskustvo iz motosporta odlučili su prenijeti i na svoje civilne automobile, a jedan takav danas i ja vozim. Njegovo ime je Toyota CHR GR Sport. Na tržište model CHR spada u popularnije Toyotine modele. Razlozi su i više nego očiti. Crossoveri su veliki hit među europljanima, a Toyota je, kada govorimo o ovom modelu, itekako pogodila s dizajnom. A u GR Sport verziji ovaj automobil dodatno je ušminkan sportskim detaljima. Pa tako prednji kraj auta krasi G-Mesh uzorak maske kao i brojne GR oznake na karoseriji. Atraktivnom izgledu doprinosi i B-Tone karoserija koja u našem slučaju kombinira crnu i red flame, odnosno vatreno-crvenu. Toyotini GR modeli nisu samo šminka, već su i nešto zabavniji u vožnji. Ovaj auto između ostalog ima i nešto tvrđe opruge, otprilike plus 10% sprijeda i nekih plus 15% straga. Što u prijevodu znači da auto ima uštimaniji ovjes zbog čega je dinamičniji na cesti. Ovjes je tvrđi, volan je zericu precizniji, dolazi sa većim kotačima, ovaj naš primjerice dolazi sa 20 cola, pa je zbog svega toga i puno bolji kada se vozite na otvorenoj cesti. Kada sve to skupa zbrojimo, to znači i da je auto stabilniji u zavojima, a da biste i vi bili stabilniji u automobilu, zaslužna su ova super sportska školjkasta sjedala koja baš lijepo drže kada ulazite u zavoj. Jako fora izgledaju, imaju ove jako cool crvene šavove po sebi, ali i ovu odličnu GR oznakicu na naslovnu za glavu. No ono što mene zapravo interesira kod ovog automobila je sljedeće. Kako ovaj amaterski sportaš funkcionira u svakodnevnom životu? Zato ga sada vodim na jedan jako ozbiljan zadatak. A to je naravno shopping. Možete se vi sada smijati tome, no mi žene taj zadatak shvaćamo vrlo ozbiljno. Zato nam je kod svakog automobila važna njegova praktičnost, a po time mislim i na činjenicu koliko je ovaj auto lako parkirati. Pod praktičnost spada i prostor oko vozača. U CHR GR Sportu imamo zgodne pretince za odlaganje stvari poput ove police ispred suvozača, a da biste uvijek bili dostupni, tu je i bežično punjenje pametnih telefona. Obzirom da CHR ima kupe liniju, prostora straga ima manje, no za djecu i vaše osobne stvari bit će ga i više nego dovoljno. 6.5 hours later. I sada dolazimo do one najvažnije informacije kada je praktičnost u pitanju. Koliki je prtljažnik? Zapremnina u ovom modelu iznosi 364 litre. Ako mislite da je to malo, samo pošaljite ženu u shopping pa da vidite koliko tu vrećica stane. CHR ima jako mali krug okretanja, tek 11 metara, zbog čega je s ovim automobilom jako lako minglati po parkinzima, ali i po uskim gradskim ulicama. Ovaj auto je hibrid koji se sam puni, tako da može baš lijepo ubrzati po potrebi, pogotovo kada ga stavite u ovaj sportski način vožnje. Za razliku od mene, koja sam malo prije bila veliki potrošač, ovaj auto to nije. Njegova deklarirana potrošnja iznosi između 4,8 i 5,3 litara, a moja prosječna potrošnja na ovom testu iznosila je između 5,5 i 6 litara. Iako je sportaš, CHR GR Sport zapravo jako dobro funkcionira u svim prilikama i meni se osobno više sviđa od običnog CHR-a, zato jer je dinamičniji i zabavniji u vožnji.
A i da se ne lažemo, zahvaljujući svim ovim GR Sport detaljima, ovaj model puno bolje izgleda. Prije nekoliko godina na europskom se tržištu pojavio jedan Lexus koji je napravio totalnu pomutnju među vozačima. Obožavaju ga i Hrvati, a taj je auto nedavno dobio svoju novu izvedbu koja se zove Vibrant Edition. Može li luksuz doći u malom paketu? Ako pitate Lexus, može. Zato su svijetu predstavili svoj najmanji model. Upoznajte Lexus LBX. LBX je gradski SUV ili crossover koji baš i nema konkurenciju. Iako najmanji, već na prvi pogled je jasno da je LBX pravi Lexus. Tako ovdje imamo prepoznatljivo lice koje djeluje elegantno, a cijeli ovaj prednji kraj se spušta prema dolje kako bi vozač imao što bolju preglednost. A ovaj naš primjerak stigao nam je u ovom Vibrant paketu opreme s ovom crvenom bojom i crnim krovom koji se baš dobro slažu. A ovaj Vibrant paket opreme uključuje i elektroničko otvaranje prtljažnika. Ovdje imamo 332 litre prostora, što je neki prosjek klase. I to je možda jedina stvar po čemu je Lexus LBX prosječan, jer kao što sam rekao, on baš i nema konkurenciju. To je zato što je ovo premium crossover kakvih gotovo i nema na tržištu. A da je premium dokaz je i zvuk zatvaranja vrata na kojem su Japanci posebno radili. Nema onog šupljeg zvuka. Ovdje straga je Lexus LBX žrtva svojih vanjskih dimenzija, tako da će ovdje ugodnije biti djeci nego odraslima. A zato imamo i dva izofiksa za dječje sjedalice. Najbolji odgovor na pitanje je li neki automobil premium ili ne ćete dobiti kad sjednete unutra. A ovaj to je, jer gotovo sve što dotaknem je zapravo mekana i ugodna koža. Što više, u ovoj Vibrant opremi sjedala su obložena ovom visoko kvalitetnom semi-anilinskom kožom koja je otpornija na habanje i prljanje. A tu su i neki zgodni detalji poput ovog pojasa u bordeaux boji. Samo ne možete nositi ovako kričavu crvenu majicu jer se onda boje tuku. A osim ugodnih materijala, tu imamo i puno tehnologije koja nam olakšava boravak u ovom automobilu. Poput ovog ekrana koji je povezan s vašim pametnim telefonima, ionizatora zraka, digitalnog vozačevog ekrana, pa čak i head-up displeja. Osim toga, LBX nudi i brojne sigurnosne sustave iste kakve možemo naći u puno većim Lexus modelima. LBX dolazi samo s jednim motorom, 1.5 hibridom koji daje 136 konjskih snaga. Riječ je o hibridnom sustavu gdje benzinski motor puni bateriju, pa nema kablova, a na njemu Japanci rade već desetljećima. On se najboljim pokazuje upravo ovdje u gradu, gdje do 80% vožnje može odraditi na struju i tako utječe na potrošnju, koja u mom slučaju iznosi 5,6 litara. On možda ne troši puno kao neki premium automobili, ali se zato vozi kao takav. To najbolje primijetite ovdje u gradu gdje baš lijepo upijane ravnine, kao da se nalazite u puno većem vozilu. Doživljaj je tim ugodniji jer sve to radi u tišini, te je vrlo lagan za upravljanje. No ondje gdje je manje tih je autocesta, gdje je opet žrtva svojih dimenzija. No općenito je boravak u ovoj kabini vrlo ugodan i imate osjećaj kao da se nalazite u puno skupljem automobilu. Lexus je dokazao da i gradski crossover može doći u premium izdanju i zato mislim da nema konkurencije. U nastavku emisije vodimo vas na dva kineska predstavljanja. Prvo predstavljanje održano je u Zagrebu, a za drugo predstavljanje potegnuli smo čak do Milana. Tvrtka Auto Hrvatska krajem travnja predstavila je novi model kineske grupacije Dongfeng, markantnu limuzinu Forting S7 REV. Srce ovog automobila je range extender sustav, po čemu se on razlikuje od drugih. Dakle, vozite se uvijek električno. Elektromotor pogoni kotače, baterija napaja elektromotor, a benzinski motor je tu da puni bateriju. Dakle, radi kao generator struje. Važno je naglasiti da benzinski motor nikad ne pogoni kotače. Forting S7 dug je gotovo 5 metara. Riječ je o iznimno komfornom i udobnom modelu koji dolazi s jednim bogato opremljenim paketom opreme.
Kupci će moći odabrati između tamne i svijetle unutrašnjosti te 5 različitih boja karoserije. Ima bateriju kapaciteta 28,4 kWh, a sam električni domet kreće se između 156 i 174 km. Kombinirani domet je impresivnih 1250 km, a automobil podržava i brzo punjenje do 80 kW. Cijena s kojom se Forting S7 predstavlja hrvatskom tržištu je 32.990 eura. I ono što bi sad istaknulo, da smo za prve kupce osigurali promotivni paket koji uključuje održavanje za 5 godina, uključuje osiguranje za prvu godinu osnovno i kasko. Sve to skupa je vrijednost za kupca nešto više od 3000 eura, tako da efektivna ponuda zapravo za ovaj model je nešto niže od 30.000 eura. Osim Fortinga, kao iznenađenje je na prezentaciji bio predstavljen i Dongfeng Mage, čije se isporuke očekuju krajem svibnja. No, ovo nisu jedini noviteti iz Auto Hrvatske. Auto Hrvatska ima lijepe, velike planove u 2026. godini. Imamo i dalje cilj širenja naše prodajno-servisne mreže, tako da planiramo u ovoj godini investiciju u Rijeci gdje ćemo i riječko tržište obogatiti sa brendovima koje imamo u našem portfelju. Planiramo širenje dalje našeg programa, posebice u uvozničkom programu Dongfenga. Ako ćemo suditi po najavama, ova godina za Auto Hrvatsku bit će jako dinamična i zanimljiva. Hrvatska uskoro postaje bogatija za još jedan automobilski brend. U sklopu tjedna dizajna u Milanu u Europi se predstavio Lepas, novi kineski brend kojeg u Hrvatsku kao ekskluzivni uvoznik i zastupnik za Hrvatsku i Sloveniju dovodi Auto Benusi. Lepas nam je danas predstavio svoja 2 L6 modela. Prvi model, ovaj iza mene, je plug-in hibrid, dok je onaj tamo potpuno električni model. Lepas je dio Chery grupacije, osnovan je 2025. godine, a njihovi modeli namijenjeni su isključivo za međunarodna tržišta. Vjerovali ili ne, ovaj brend je inspiraciju pronašao ni manje ni više nego u Leopardu. A to možemo vidjeti i ovdje na prednjoj masci ovog automobila. Ako se malo bolje zagledate, ovo izgleda kao njuškica od Leoparda, a ovo su okice od Leoparda. No, Leopard nije bio samo inspiracija iz prirode. Cijela je filozofija brenda izgrađena na ravnoteži elegancije i snage te agilnosti i reda, što se jako dobro vidi i u dizajnu ovih novih modela. Iz traga ovaj automobil izgleda baš jako atraktivno. Ovdje po sredini imamo dugu svjetleću LED lajsnu, a ovdje imamo i njihov logotip. Uz Leopard estetiku, Lepas je u Milanu predstavio i viziju izvrsnog prostora, koncepta koji je usredotočen na sklad između ljudi i prostora. Konačno smo se malo dočepali i unutrašnjosti ovog automobila, pa da vidimo kako ovaj Leopard izgleda iznutra. Na prvi pogled, sve se doima jako fino. Materijali su jako cool, jako su različiti i zanimljivi. Rekla bih da u ovom automobilu vlada minimalizam, kabina je jako pročišćena, glavni ekran postavljen je ovako okomito, no ono što je dobra stvar, ove tipke s glavnim funkcijama su nam ipak ostale fizičke. Modeli s kojima probijaju led u Europi utjelovljuju filozofiju izvrsnog prostora u gradskom formatu. Hibridni L6 kombinira 1,5 litrni benzinski motor s elektromotorom i baterijom, a prema najavama doseg bi mu trebao biti preko 1100 km. Za one koji su skloni i potpunoj elektrifikaciji, tu je električni Lepas L6 koji stiže s baterijom kapaciteta 67 kWh. Energija koja pokreće Lepas je elegancija i to je nit vodilja koja se proteže, bilo da govorimo o dizajnu ili pak da govorimo o tehnologijama u ovom automobilu. Njihova vizija je zapravo dosta jednostavna. Oni kažu da se žele uklopiti u naš život. Jer, kako kažu, oni nisu došli promijeniti Europu. Oni ovdje pripadaju. A imaju li sve što traže europski vozači, doznaćemo kada nam ovi ljepotani stignu na test. Stižu nam poticaji, doduše ne još za električne automobile, ali stižu za električnu energiju. Što je također isto dosta dobar poticaj ako ste u zadnje vrijeme razmišljali o kupovini električnog automobila. O čemu se radi, doznajte u nastavku.
Rast cijene energije više nije najava, nego svakodnevna realnost koju osjeća svako kućanstvo. Računi za struju iz mjeseca u mjesec rastu, a sve više vlasnika obiteljskih kuća traži način kako preuzeti kontrolu nad svojim troškovima. No visokih računa za struju možete se riješiti i prije nego što mislite. Naime, Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost najavio je natječaj za sufinanciranje solarnih sustava i baterija za pohranu energije. Natječaj je najavljen za drugi kvartal ove godine, a bit će vrijedan 28 milijuna eura. Pravo prijave imat će vlasnici i suvlasnici obiteljskih kuća, a najveći pojedinačni iznos poticaja može doseći i do 16.000 eura. Priprema dokumentacije, procjena idealnog sustava i odabir izvođača traže vrijeme, a oni koji krenu ranije imat će veće šanse za iskoristiti poticaje. Ako razmišljate o prijavi na ovaj natječaj, u tome vam može pomoći tvrtka Forte Solar. Oni nude cjelovitu uslugu od procjene sustava i pripreme papirologije preko same prijave na natječaj, pa sve do ugradnje i puštanja sustava u rad. A zašto se uopće odlučiti za solarni sustav? Razlozi su jasni. Vlastita proizvodnja energije znači manje račune već od prvog mjeseca. Kućanstvo postaje neovisno o stalnim poskupljenjima na tržištu, a energetski učinkovita nekretnina na koncu i vrijedi više. Prilika je konkretna, a vrijeme kao i uvijek najvažnije. Tko želi smanjiti račune i osigurati dugoročnu uštedu, ovaj natječaj je prilika koja se ne propušta. Iskoristite poticaje dok se nude, a za sve informacije zatražite besplatnu ponudu tvrtke Forte Solar na www.fortesolar.hr. Svaki vozni park, bez obzira radi li se o jednom vozilu ili stotinama kamiona, suočen je s istim izazovom. Gorivom, cestarinama i hrpama računa. Upravo tu na scenu stupa DKV Mobility, europski lider za usluge upravljanja voznim parkovima. Osnova njihove ponude je DKV kartica koja vozačima i tvrtkama omogućuje plaćanje goriva na tisućama mjesta diljem Europe. Kartica se može koristiti i za pranje vozila, kupovinu maziva, parkiranje, pomoć na cesti i brojne druge usluge vezane uz vozilo. DKV Mobility svojim klijentima nudi jedinstveno rješenje, zapravo jedinstven paket usluga koji uključuje DKV karticu za tankiranje goriva po cijeloj Europi, punjenje električnih automobila, plaćanje cestarina, kupovinu vinjeta, plaćanje tunela, mostova po cijeloj Europi. Cilj nam je našim prijevoznicima i tvrtkama koje imaju vozne parkove pojednostaviti svakodnevno poslovanje, optimizirati troškove i omogućiti im potpunu kontrolu nad mobilnošću unutar cijele Europe, a sve to zamišljamo kroz jednu našu platformu. Kako se vozni parkovi sve više elektrificiraju, DKV prati i taj trend. Kartica DKV Kart Plus Charge omogućuje punjenje električnih vozila na tisućama javnih punionica širom Europe. Cestarine su još jedna kompleksna stavka za svaku tvrtku koja posluje u međunarodnom transportu. Zato je tu DKV Box Europe, uređaj koji objedinjuje plaćanje cestarina u brojnim europskim državama, sve na jednom računu. Uz sve navedeno, DKV preuzima i povrat PDV-a iz inozemstva, čime tvrtkama osigurava veću likvidnost. Da bi ta usluga zapravo bila kompletna, DKV svojim klijentima omogućio i povrat poreza iz inozemstva, također i povrat trošarina na gorivo. Sve usluge dostupne su i putem DKV Mobility aplikacije, putem koje korisnici mogu pronaći najbližu i najjeftiniju benzinsku postaju, pratiti troškove flote i plaćati bez fizičke kartice. Ulaskom u DKV aplikaciju, vozač ili neki fleet manager jednostavno samo unese željenu rutu od točke A do točke B. Kada odmah u realnom vremenu on dobiva listu svih benzinskih postaja na željenoj ruti, sortirane tako da idu od najjeftinije do najskuplje lokacije. Usluga je to koja nudi sveobuhvatno rješenje za goriva, električno punjenje, cestarine i povrat poreza. DKV Mobility danas nije samo kartica za gorivo, već pouzdan partner koji prijevoznicima i tvrtkama sa voznim parkovima omogućava jednostavniju, lakšu i pametniju mobilnost kroz cijelu Europu. Uz geslo "Vi vozite, mi brinemo", DKV preuzima sve ono što vozačima i voditeljima voznog parka oduzima vrijeme, a sve kako bi se mogli fokusirati na ono najvažnije, vožnju. Bilo da se radi o jednom vozilu ili njih tisuće.
Ovo je jedan od najpopularnijih automobila u povijesti. Prodano je više od 20 milijuna primjeraka u 50 godina koliko se proizvodio. Riječ je naravno o Volkswagen Polu koji je sada zakoračio u novu električnu eru. Njemci kažu kako novi ID Polo donosi nekoliko stvari koje su dosad bile rezervirane za puno skuplje automobile. Tako su tu puno veći prtljažnik i više prostora za putnike, brzo punjenje, masažna sjedala, sustav koji prepoznaje i reagira na semafore te brojni drugi noviteti. Dolazi sa 116, 135 ili 211 konjskih snaga te s manjom ili većom baterijom koja obećava do 454 km dosega. Volkswagen ID Polo kreće s cijenama ispod 25.000 eura, a u Hrvatskoj se očekuje već u rujnu ove godine. Najprodavaniji električni Audi Q4 e-tron postaje još bolji, a to znači više dosega, brže punjenje te osvježenu unutrašnjost. Tako u kabini dominira nova, kako ju Audi zove, digitalna pozornica. U prijevodu to sada znači da Q4 može doći sa dodatnim ekranom za suvozača. Novi elektromotor donio je veći doseg, pa Q4 Sportback e-tron Performance sada može prijeći 592 km s jednim punjenjem. Ovaj atraktivni Njemac dolazit će s manjom i većom baterijom, te u SUV i kupe verziji poznatio kao Sportback. Novi Q4 e-tron u Hrvatsku stiže tijekom proljeća kada će biti poznate i cijene. BMW-ova najveća i najprestižnija limuzina proslavila je 49 godina, a tom nas je prilikom počastila novom 7. generacijom ovog modela. BMW serije 7 bavarski je luksuz na 4 kotača, čiji pomalo kontroverzni dizajn prati arhitekturu Neue klase. Kao i kod svake nove sedmice, i ova nam donosi puno zanimljivosti ispod lima. Unutrašnjost je luksuzna s naglaskom na tehnologiju, no puno je zanimljivije ono što nudi za putnike straga. Tu se nalazi veliki ekran za kojeg tvrde da nudi pravo kino iskustvo. Na njemu se tako mogu gledati filmovi, odrađivati video pozivi ili igrati igrice. Što se motora tiče, tu je za svakoga ponešto, od benzinca, dizela, plug-in hibrida pa sve do potpuno električne verzije koja obećava više od 720 km dosega. Tu je i autonomna vožnja do 130 km na sat, te sustav koji uz pomoć umjetne inteligencije traži slobodno parking mjesto. To bismo stvarno voljeli vidjeti u praksi. BMW serije 7 u prodaju kreće od srpnja, a cijene još nisu poznate, možda i bolje. Zagreb uskoro prvi puta postaje središte pametnih tehnologija i e-mobilnosti. Riječ je o Smart Home Expo Zagreb, specijaliziranom sajmu koji donosi pregled najnovijih rješenja koja oblikuju globalne trendove, od pametnih domova i energetske učinkovitosti do električnih vozila i infrastrukture za e-mobilnost. Naime je koncipiran kroz 4 zone, Smart Home, e-mobility, gadgeti i održiva gradnja. Naši generalni sponzori su Šteker i BID. Na sajmu će tvrtka Šteker predstaviti brzi punjač za električna vozila proizveden u Hrvatskoj, a moći ćete vidjeti i sva BYD vozila na struju dostupna na našem tržištu. Cilj je prikazati najnovije tehnologije i sve ono što nam budućnost donosi, način na koji ćemo živjeti u budućnosti i kako trošiti manje. Sajam će se održati od 22. do 24. svibnja u paviljonu trgovačkog centra Family Mall uz slobodan ulaz za sve posjetitelje. I šećer smo vam ostavili za kraj. Odmah nakon prezentacije novog Fortinga S7 uzeli smo taj automobil i otišli smo ga istestirati do Splita. Kako nam je bilo na našem testu, doznajte u idućim minutama. Čak 96% svih prodanih automobila prošle godine u Norveškoj bili su električni automobili. No Hrvatska nije Norveška, kod nas je taj broj bio 2%. Razlozi su brojni, od straha od manjeg dometa do slabije mreže brzih punionica. No što kada bih vam rekao da postoji auto koji nudi udobnost električne vožnje, ali bez kompromisa po pitanju praktičnosti korištenja. Upoznajte Forting S7 REV, limuzinu iz Kine koja obećava iskustvo električnog automobila, ali uz doseg od 1250 km. Naravno, to je u idealnim uvjetima, ali mi ga idemo testirati u najmanje idealnim uvjetima, na autocestu. Zaputit ćemo se od Zagreba prema Splitu, put koji mnogi električni automobili ne mogu prevaliti bez stajanja. Pa možemo krenuti. Prvo moramo razjasniti njegovo ime. Forting je naziv brenda kojeg proizvodi kineski div Dongfeng. S7 je naziv modela, a REV je skraćenica za Range Extender Electric Vehicle.
U prijevodu električno vozilo s takozvanim produživačem dosega. Slično radi kao plug-in hibrid, čija prodaja rapidno raste u Hrvatskoj. S tim da je ovdje električni motor glavni i jedino on pokreće kotaču. U ovom slučaju stražnje kotače. Tako njegov 1,5 litrni benzinski motor služi samo kao generator. Sustav je to koji ukupno daje 218 konjskih snaga, što je i prikladno za jednu ovakvu limuzinu. Stali smo ovdje, ali ne zbog auta, nego zbog nas, jer uvijek je dobro napraviti malu pauzu. Kao dokaz vidite da ovdje nema ni punionice ni benzinske. A ovu pauzu ću iskoristiti da vam pokažem još jedan razlog zašto on ima tako dobar doseg. A on se krije u njegovom dizajnu. Sigurno ste primijetili njegovu jako aerodinamičnu liniju. Inženjeri su se oko nje jako dobro potrudili. Tako Forting S7 ima najbolji koeficijent otpora zraka među svim serijskim automobilima u svijetu. A da tehnologija može biti u skladu s dobrim izgledom dokazuju 3 međunarodne nagrade za dizajn koje je ovaj auto dobio. Inače, S7 dolazi u 5 boja i to 5 stvarnih boja. Nemamo samo 5 nijansi sive ili crne, nego čak i crvenu ili ovu zelenu. I boja je sve što možete birati na ovom auto, jer on dolazi samo s jednim motorom, samo s jednom opremom, pa idemo vidjeti što sve nudi unutra. Kabina je jako prostorna i jako svijetla, ponajviše zbog ove bijele kože, ali i velikog panoramskog krova. Sve djeluje vrlo skladno, a u fokusu je ovaj glavni ekran od preko 15 inča na kojem se namješta gotovo sve. Ali je dobra stvar da imamo prečace. Ekran je poveziv s vašim pametnim telefonima, nudi navigaciju, pa čak i audio knjige. Tako da u ovom Fortigu S7 možete biti i načitani. Ili naslušani. No najviše što me u ovoj kabini oduševilo su ova sjedala, koja su baš fino profilirana, lijepo vas drže i udobna su. Baš kako se očekuje od jedne limuzine. Dosta je bilo pauze i odmora, idemo dalje. Ja osobno volim limuzine i mislim da su neopravdano potisnute od strane SUV-ova, jer one nude bolji osjećaj za volanom i puno ugodnije ležanje u zavojima. To je slučaj kod Fortinga S7 jer on se stvarno glatko vozi i lijepo ulazi u zavoje. A položaj sjedenja je baš dobar, ni previsok, a ni prenizak. S druge strane ne gubite ni na praktičnosti jer njegov prtljažnik nudi 496 litara prostora, što je stvarno SUV kategorija. Također, zadnja vrata se otvaraju zajedno sa staklom, što nudi velik otvor za utovar većih stvari. A da bih vam stvarno dokazao da je S7 udoban auto, sa sobom sam poveo jednog putnika, koji je malkice zahtjevan. Nisam ja ništa zahtjevna, ja sam samo suputnik koji traži puno komfora, a u ovom automobilu bome imam ga na pretek. Pa kako to mislim na pretek? Pa suvozačevo sjedalo je baš jako potegnuto prema iza, a ja opet imam dovoljno mjesta da držim noge. I ovima u sredini će biti skroz ok jer nema onog središnjeg tunela, tako da se tu straga bez problema mogu voziti 3 osobe. Iako ima panoramski krov, on je ovako zatamljen tako da neće vam sunce ulaziti direktno u lice i neće vam biti vruće ovdje. Što više, ovaj krov će vas štititi od 99,9% UV zračenja i 97,nešto% infracrvenih zračenja. Tako da će i najzahtjevniji putnici bez problema moći uživati tu straga i neće vam grintati na putovanjima. I evo, nalazimo se pred Splitom. Prošli smo preko 350 km i prosječna potrošnja nam je iznosila 6,2 litre. A ostalo nam je još i 130 km čisto elektrodometa, a koje ćemo iskoristiti za splitski džir. Tajna njegovog velikog dosega je u njegovoj bateriji, koja ima 28 kWh, a koja mu omogućuje elektrodomet od 150 do 170 km. Naravno, na autocesti je to manje, ali zato ja koristim jedan od njegova 4 načina rada. Tu su način rada samo na struju, način rada kada je struja prioritet, hibridni način rada kada kombinira struju i benzinski motor, te vožnja samo na benzinski motor. Primjerice, u Splitu ću se voziti uglavnom na struju, tako da sada štedim bateriju kako bi mi ostala za kasnije. A i da ju ne štedim, tu je opcija brzog punjenja od 80 kW, što znači da je se može napuniti za manje od pola sata. A to nije baš čest slučaj kod plug-in hibrida. Ili jednostavno stanem na benzinsku, napunim ga za 5 minuta, te imam dodatnih gotovo 1000 km dometa.
Iza nas je more, što znači da smo stigli u Split. Imamo još 389 km dosega, što nam je skoro pa i dovoljno za natrag. Za Forting S7 kažu da je jedan auto za 0 kompromis. Ja bih rekao da on razbija predrasude da limuzine i elektrificirani auti nisu praktični. A također razbija predrasude da su takvi auti skupi. I to bi bilo sve što smo vam pripremili za danas. Do idućeg susreta na malim ekranima pratimo se na našim društvenim mrežama. Pozdrav!